Zaklada Vrh Bosanske nadbiskupije sa sjedištem u Vukovaru neprofitna je organizacija usmjerena na humanitarno i socijalno djelovanje. Od samih početaka podupire je Osječko-baranjska županija koja će, kako je najavljeno, nastaviti s tom praksom i u buduće. Mi ćemo dakako poštovati i pratiti sve prijedloge i projekte Zaklade Vrh Bosanske nadbiskupije, a ono o čemu smo također razgovarali je važnost razvojnih projekata u Bosni i Hercegovini, dakle ne samo ovaj humanitarni dio, nego i razvojni projekti koji će zadržati naše ljude u Bosni i Hercegovini. Zakladu je bilo moguće osnovati zahvaljujući prije svega dobroti ljudi s ovoga područja, kazao je Vrh Bosanski nadbiskup, zahvaljujući na dosadašnjoj potpori Osječko-baranjske županije i najavama daljnje suradnje. To me zaista raduje. Raduje me također što sam čuo i na sastanku, ali i sada, da je razvojni plan, odnosno razvojne investicije, da su glavni razlog i najvažniji oblik pomoći ljudima u potrebi. Važno je da se omogući gospodarski razvitak kako bi ljudi prije svega mogli sami zarađivati svoja mjesečna primanja, sami graditi svoje kuće, osiguravati svoje domove i obitelji, a onda iz te sigurnosti gospodarske i svake druge pomagati i humanitarno, karitativno djelovanje crkve. Sastanku je u sjedištu županije prisustvovao i potpredsjednik vlade i bivši osječko-baranjski župan Ivan Anušić. Ukazao je na važnost pomaganja Hrvatske Hrvatima u susjednim zemljama. To je naša obaveza i zakonska, ustavna, kako god, ali mislim da nijednom ministru, nijednom premijeru, nijednom čovjeku zakonska obaveza uopće ne treba biti za takvo djelovanje, jer to je obaveza moralna, jer su to ljudi kojima trebamo pomoći, to su ljudi koji mi pripadamo, to je isti narod naš. Naš narod i moramo tu obavezu imati usađenu u sebi, iako je i zakon kao tako propisuje. Zadovoljstvo i zahvalnost na pomoći iskazao je i upravitelj zaklade Josip Dabro, koji odnedavno obnaša dužnost ministra poljoprivrede i potpredsjednika vlade. Ono što je isto bitno naglasiti, da je zaklada, da broji preko 130 članova podupiratelja, ali ono što je isto bitno i reći, da je 33 članova podupiratelja zaklade s prostora Osječko-baranjske županije, što govori o doprinosu i same županije, ali i ljudi koji su vodili i koji vode sad županiju. I evo, još jednom, osim ovog karitativnog dijela i humanog, danas smo imali priliku porazgovarati o nekakvim političkim, gospodarskim temama koje i mi, zahvaljujući svojim pozicijama i Katoličkoj crkvi u Bosni i Hercegovini, trebamo malo brusiti, popravljati. Od najvažnijih projekata koji su realizirani putem zaklade, Dabro je izdvojio obnovu sjemeništa Vrh Bosanske nadbiskupije u Sarajevu i izgradnju multifunkcionalnog doma u Kiseljaku.